Bog svima, dragi svi, dobrodošli u Irenas Cro Cafe. U ovoj seriji videa, ovaj mjesec, ćemo vježbati prošlost u hrvatskom jeziku. Do sada smo već napravili sadašnjost i sve vježbe su dostupne na mom Patreon profilu. Možete se pridružiti za 5 eura mjesečno i dobit ćete sva videa i sve vježbe. A ovaj mjesec, dakle, vježbamo prošlost. U današnjem videu ćemo govoriti o pozitivnom obliku, pravilni glagoli, zatim govorit ćemo također o nepravilnim glagolima, o negativnom obliku i o postavljanju pitanja u prošlosti. Pa u ovom videu dat ću vam 5 rečenica o mom danu, nešto što sam ja radila. Svi glagoli su pravilni glagoli. Dakle, ono što trebate za prošlost u hrvatskom jeziku je glagol biti i nastavak la za ženski rod, o za muški rod, li u pluralu za muški rod, odnosno miks, ili le samo za ženski rod, plural. Dakle, sve je dostupno, sva objašnjenja će biti na Patreonu također. Ok, pa idemo vidjeti 5 rečenica u ženskom rodu. Ovdje ćete vidjeti nastavak za muški rod. Probudila sam se oko 7 ujutro. Otuširala sam se. Popila sam kavu. Pila sam kavu oko 20 minuta. I otvorila sam laptop i počela sam raditi. 6 rečenica zapravo. Dakle, za sve sam koristila la, jer je ženski rod, i sam, jer govorim o ja. Ok, dragi svi, pratite moj YouTube kanal, više videa stiže uskoro. Ako vam se sviđaju ovi materijali, možete podržati moj rad tako da se pridružite Patreon zajednici i naravno možete otkazati pretplatu kad god želite. Hvala vam svima na gledanju i vidimo se uskoro. Ćao, čao!